Naša ekipa u razgovoru sa Ismetom Zeničaninom, predsjednikom savjeta MZ Jelah, saznala je više o aktivnostima ove mjesne zajednice i njenih građana u periodu opasnosti od poplava i aktivnosti poslije nje. A pazite, mi smo se organizirali u subotu, održali smo sastanak, mada smo trebali ranije iz objektivnih razloga, to nismo uradili, ali u subotu smo održali sastanak i donijeli smo takav plan, radilo se o prikupljanju pomoći i obilasku, naravno prije toga je obilazen teren sav po pitanju mjesne zajednice. Onda smo pristupili prikupljanju pomoći, znači subota, nedjelja, da bi u ponedjeljak već izvršili distribuciju. Odaziv građana je bio poprilično, a mogli bi reći dobar i nije, a razlog tomu je što se i džemati na području mjesne zajednice Jelah isto se organizirali prikupljanju pomoći kao neformalne grupe građana. Mi smo skupili rane, nešto istupili smo u kontakt sa ugroženom, išli smo ciljano na to, jer svi su govorili treba hrane, treba vode. Mi smo uspostavili kontakt sa prijateljima iz Željeznog polja, znate da je Željezno polje veliki stradalnik po svemu tome, i pitao smo ih tačno šta im treba. Tako da smo tu hranu koju smo skupili, oni su rekli nama ne treba hrana, koji ste nam pomoći, dajte nam čizama, kolica, deterđente za higijenu, jorgane, čeba, što ima da se može pokriti, spužve i tako dalje. Prema tome hranu smo distribuirali prema Doboju, a ovo ostalo, znači čizme, kolica, lopate i alat i nešto hrane, kao nešto lijekova što je bilo, to smo poslali u Željezno polje. A što se tiče daljnjeg prikupljanja, evo ja mislim i ovaj put obavijesti javnost da to traje do kraja mjeseca ćemo prikupljati, onda ćemo biti na kraju mjeseca još koliko će biti. Ali vidjet ćemo kako raspolažimo, s kojim sredstvima raspolažimo, jer ovu pomoć direktno što je upućena za Željezno polje, to je mjesna zajednica u svojoj formi sredstava i brojeva, a vidjet ćemo uzvučujući grad, ja mislim, i to je moje lično mišljenje, da bi trebali malo ju počiti, jer ovo sad je udar veliki, ljudi imaju svega, vidjet ćemo na kraju kakav će son biti svega, ja mislim da bi bilo dobro ako svaka mjesna zajednica bar to više što na koroci kupi nešto od stoke, stočni fond je stradao, tako ima djece bolje kupiti na kraju su nego nositi odjeću i obuću i šta. Osim ovoga što sam do sad rekao, mogu reći da članovi savjeta, kao što je Senat Suljić Subaš, on je bio podređen i zadužen da koordinira Doboj jug šije pridjel. I on je tu bio kao koordinator DVD djela, uključio se od prvoga dana i ja mislim i do današnjeg dana, i danas on na terenu vjerovatno, oni su isto maksimalno dali sebe za pomoć Doboj jugu i pridjelu i tamo gdje je trebalo. Ovdje moram istaći od privrednika Energoprom Čeman koji je donirao gorivo za Dalko i za neke Dalko Karolića i za njegovu zeta i ljuba koji su dali svoju mehanizaciju i učestvovali su u čišćenju poslije povlačenja vode u pridjelu Doboj jugu i ne znam tamo gdje je to sve bilo potrebno. Naravno, Ajanović Jasmin isto je bio uključen ovdje kao član savjeta i kao građan i Fahrudin kao privrednik, Fahrudin Mojaković kao privrednik isto sa svojim učešćem. A ostali privrednici, kad je u pitanju mjesna zajednica Jelah, on se vjerojatno preko udruženja Jelah Tešanj organizirao se na drugi način. Prema tome ovdje je odaziv građana je bio poprilično dobar. Mi nismo stradali, hvala Bogu, ali isto tako srećemo sa svima koji stradali, nastavit ćemo i dalje da radimo što u našoj bude moći. I ovo, kao što sam rekao, poslije ovoga svega sad je veliki udar, svi će donosta nakon mjesec i po dva dana, neće biti dovoljno ni hrane, bit će ga ovdje, sam zaboravio reći da su isto bila polje tamo poplavljeni povrće i plastenici i tako dalje. Znači, što se tiče mjesne zajednice Jelah, šteta se utvrdi naknadno.
nakon da se utvrdi izradi komisija u odnosu kako su drugi stradali, mi smo prošli.